U prisustvu 22 od 25 članova u klubskim prostorijama nogometnog kluba Mladost Polje održana je redovna godišnja izvještajna sjednica skupštine ovog kluba. Sjednicom je predsjedavala Hafeza Begić, potpredsjednica skupštine nogometnog kluba Mladost, koja je predložila dnevni red od 6 tačaka. Nakon usvajanja dnevnog reda i izbora radnih tijela te izvoda iz zapisnika sa prošle sjednice, izvještaj o radu udruženja sa financijskim izvještajem za 2011. godinu podnio je Asim Selimović, predsjednik izvršnog odbora nogometnog kluba Mladost. On je tom prilikom naglasio da je zahvaljujući agilnom radu 4 od 7 članova izvršnog odbora kluba te uz pomoć općine Zazin općinskog sportskog saveza i nekolicine donatora u protekloj godini realizovan veći broj postavljenih zadataka predviđenih programom rada ovog sportskog udruženja. Tako je između ostalog uspješno nastavljen rad škole nogometa za sve uzraste. Realiziran je projekat Danska škola nogometa te 15. jubilarno sjelo Plavo veče. Okončena je gradnja tribine na istočnom dijelu stadiona. Uzeto je učešće na međunarodnim igrama prijateljstva u Sloveniji. Organizovan je prvi memorijalni nogometni turnir Bajro Redžić, a uz sve to obezbjeđena je i oprema za igrače i regulisan veći dio obaveza prema nogometnim savezima Unsko-sanskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine. Zbog teške financijske situacije nije realizovan drugi međunarodni turnir Polje 2011, kantonalno prvenstvo Pjetlića i projekat tehničkog pregleda i upotrebne dozvole za poslovne prostorije klubski restoran. Uz sve to, postignuti su izuzetno dobri rezultati seniorske ekipe u drugoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine te pionirske i kadetske ekipe u omladinskoj ligi Unsko-sanskog kantona. U financijskom izvještaju je istaknuto da su prihodi u 2011. godini iznosili 46.739 konvertibilnih maraka, a rashodi 53.102 marke, te da je klub u ovu godinu ušao sa dugom od 6.362 konvertibilne marke. Izvještaj o radu sa financijskim izvještajem usvojen je jednoglasno, nakon čega je predsjednik kluba zatražio od prisutnih delegata da se u ovoj godini više uključe u rad kluba koji je pred početak nove sezone u izuzetno teškoj financijskoj situaciji. Predsjednik kluba Asim Selimović je naglasio da više nema volje raditi na ovaj način uz svega par ljudi te je prisutnima nagovijestio mogućnost skorog podnošenja ostavke. Ja sam i donio nekakvu svoju odluku, međutim, kao što ste vidjeli večeras, skupština to ne prihvata. Ja jednostavno na ovoj funkciji više ne mogu da funkcionišem onako kako trebam. Znači, ja sam naučio svaki posao odrađivati do kraja i ako to ne mogu odrađivati sa puno elana, znači odrađivati kako treba, meni se to više ne radi. Ja sam pokušao večeras, znači da utičem na članove skupštine, praktički izrazio svoju želju da napustim mjesto predsjednika. Znači, ni u kom slučaju ne želim napustiti klub. Mislim, klub nije mi bitna funkcija. Znači, ja živim za ovaj klub. Ovdje sam, znači, od prvog dana osnivanja sve do danas i nadam se da se naći nekakvo rješenje. Ja ću dati posjeti, znači, atom snage da pokušam to da održi. Međutim, tu mora postojati podrška i šire zajednice. Prije svega mislim na mjesnu zajednicu. Treba da shvatiti da je ovo mala mjesna zajednica. Mi sad ovdje trenutno imamo infrastrukturu vrijednu sigurno 2,5 do 3 milijuna maraka po nekim procjenama. I sami ste prisutni, znači vidite, imamo objekat, jedan ogroman, znači da se malo više ljudi potrude, moguće da bi se ta sredstva mogla i nabaviti na druge načine. Na sjednici Skupštine nogometnog kluba Mladost je izložen plan i program rada kao i financijski plan za ovu kalendarsku godinu. U planu su brojne aktivnosti kako na poboljšanju infrastrukture, tako i u takmičarskom dijelu. Ipak, sve to će zavisiti od financijske mogućnosti kluba, koje prema sadašnjim pokazateljima nisu nimalo optimistične. Naime, za ovu godinu Mladosti je potrebno 68.000 konvertibilnih maraka, što će se vrlo teško prikupiti. Izvjesno je da je pred klubom teška godina, najteža od njegovog osnivanja, a svaka pomoć institucija i privatnih poduzetnika dobro će mu doći kako bi opstao i prebrodio novonastalu situaciju.